Za to ćemo naravno biti u potpunosti pripravni. Smatramo da smo ovaj cijeli proces uvođenja eura na punih 5 godina protekli vodili vrlo sustavno, vrlo strukturirano, s jasnim ciljem, političkim ciljem dublje integracije, sa odličnom pripremom, sa ispunjavanjem svih kriterija. I potvrdili smo da Hrvatska kao visoko eurizirana ekonomija ide u onaj dio članica Europske unije koji su samo jezgro, samo središte funkcioniranja europske politike. To je strateški cilj, cilj kojeg ostvarujemo, koji će ostati. Zahvaljujem zaista svima koji su pridonijeli u tom procesu, kolegama u vladi, HNB-u, ali niz drugih aktera koji su dali svoj doprinos da onu derogaciju koju smo imali sa članstvom Europske unije 1. srpnja 2013. godine sada abrogiramo i to znači da smo u potpunosti ispunili sve kriterije. Istodobno sa europodručjem tijekom jeseni finalizirat će se sve aktivnosti da Hrvatska postane i članica šengenskog prostora, tako da ćemo ući u dvije dublje integracije, vrlo čvrsto, vrlo stabilno, nakon 9,5 godina članstva Europske unije. U ovim globalnim okolnostima koje su zaista izazovne, prije svega uvjetovane na neki način proistekle iz posljedica ruske agresije na Ukrajinu, a tu govorim i o rastu cijena energenata, rastu cijena hrane, inflatornim pritiscima za Hrvatsku, za hrvatsko društvo, za naše građane, za naše gospodarstvo. Dobro je da smo dio eurozone, bit ćemo zaštićeniji u nošenju sa svim izazovima koji su pred nama. Drago mi je da smo danas ovo imali prilike vidjeti, da će javnost to vidjeti i zahvaljujem ovdje i gospodinu Volki, koji je, ne znam sad točno gdje, koji je Hrvatskoj kovnici novca i njegovim suradnicima, ali radi se na 10 zaposlenika, koji će se naravno truditi da se cijeli ovaj posao dovrši na vrijeme. To su ogromne količine kovanoga novca i za to treba i dobra organizacija posla i kvalitetan rad svih zaposlenika. Siguran sam iz ovoga što se vidi, što je prezentirano, da će sve biti obavljeno upravo na to kako treba, da u europodručje uđemo i sa tehničkog aspekta u potpunosti spremno. Hvala.